Ružno pače. Jednoga dana na farmi mama Patka izlegla je jaja. Danonoćno je sjedila na njima i grijala ih. Nakon nekog vremena iz jajeta su se izlegli mali pačići. Jedan po jedan izlazili su iz svojih ljuski. 4 žuta i 1 bijele boje. Mama Patka i svi na farmi bili su jako zbunjeni jer je jedno pače bilo drugačije. Braća pačići nisu se htjeli igrati s njim, a nije bio prihvaćen ni od ostalih stanovnika na farmi. Tužan i usamljen, odlučio je krenuti u svijet što dalje. Mali pačić svugdje je tražio prijatelje za igru, ali ih nije nalazio. Dolazio je u svakakve nezgode iz kojih je jedva izvukao živu glavu. Stigla je hladna zima, a ružni pačići dalje je bio sam, a sada i promrzao. I ostale životinje jedva su nalazile hranu. Kada je mislio da mu je stigao kraj, pojavila se jedna žena i odnijela u svoj dom da ga ugrije. Pačić je mislio da je konačno našao mirno mjesto kada je na njega navalio mačak. Shvativši da ni ovdje nije njegov dom, krenuo je dalje. Prolazili su dani, mjeseci. Usamljeni potišten, sjeo je kraj jezera i promatrao lijepe bijele ptice. One su mu prišle i pokušale ga utješiti. Zašto si ovdje sam i tužan? Zato jer se nitko neće družiti sa mnom, jer sam tako ružan. Jedva je izustio i pognuo glavu. U tom trenutku ugledao je svoj odraz u jezeru i nije mogao vjerovati što vidi. Pa to je bio on, isti kao i te velike prekrasne ptice, izgledao je baš poput njih. Ponosno je izdignuo svoj dugački vrat, taj isti vrat kojeg je do tada sakrivao među krilima, a sada ga konačno može ispružiti. Naravno, ispostavilo se da naš ružni pačić nije uopće bio patak, već predivan labud. Ostali labudovi su ga pozvali k sebi i on je uzletio. Kasnije se pričalo kako životinje sa farme često gledaju labudove i govore: to su zaista najljepše ptice na svijetu.